Mi radimo trenutno na dva projekta koji će, ajmo reći, još dodatno unaprijediti našu logističku uslugu. Jedan projekt se tiče novog sustava za upravljanje skladištem, to je ono što zovemo VMS ili Warehouse Management. Nekada smo mogli raditi na način da smo sa papirnatim dokumentima išli po skladištu skupljali, sada već nekoliko zadnjih godina radimo sa ovim skenerima. Međutim, nove tehnologije su navođenje pomoću glasovno navođenje, znači komisionera ili ovo što ovdje vidite sa naočalama koji ima ugrađenu kameru, znači u kameri je praktički ugrađen skener. Znači to je nešto na čemu radimo, istražujemo, projekt je počeo zapravo i očekujemo negdje tamo u jesen sljedeće godine da ćemo završiti ovaj osnovni dio, što će nam dati, kažem, dodatno ubrzanje. I drugi veliki projekt koji je, ajmo reći, u fazi nekakvog istraživanja su roboti u skladištu. I to ne bilo kakvi, nego to su autonomni roboti. Znači roboti koji se samostalno mogu kretati među ljudima. Dakle, nema potrebe da su oni odvojeni, nego se slobodno kreću među ljudima i ostalim strojevima. Nekakvi zadaci koje bi ti roboti mogli u budućnosti obavljati kod nas su, osim prijevoza robe, mogli bi recimo odrađivati čišćenje skladišta, znači automatska, ajmo reći, čistačica ili recimo da prevoze palete, odvoze smeće i tako dalje. Znači, primjena tih robota je vrlo, vrlo široka. Imamo danas sa nama predstavnika tvrtke Gideon Brothers, gospodina Milana Račića. Robota smo imali nedavno u skladištu, pa evo predlažem da pogledamo kako je to izgledalo.